Konačni zbir izvještaja o radu Komisije za procjenu šteta od prirodnih i drugih nesreća na području općine Kalesija je usvojen jednoglasno na 4. vanrednoj sjednici općinskog vijeća Kalesija. Prema procjeni Komisije, šteta nastala od poplava, koje su naše područje zahvatile početkom juna mjeseca, iznosi oko 400.000 konvertibilnih maraka. 260.000 bilo je, znači, po pitanju području prirodnog zemljišta, od čega je najviše stradalo kukuruza, pa tek ostalo pšenica i trava. I imali smo negdje oko 130.000 infrastrukturnih projekata, pristupnih puteva, klizišta po pitanju minih potpornih zidova. Mislim da će, znači, ovaj izvještaj ići prema vladi Tuzlanskog kantona. Vlada će na osnovu tog izvještaja odobriti, znači, jedan određeni dio sredstava u kojem iznosu još nije poznato, i na osnovu, znači, tih sredstava komisija će, mislim, procentualno, znači, podijeliti sredstva građanima po njihovim zahtjevima koji su oni uputili. U razgovoru sa načelnikom i na kabinetu općinskog načelnika, ukoliko bude javni poziv od vlade federacije, općina Kalesija će aplicirati sredstva prema vladi federacije. Ono što smo imali obećanje prilikom šteta i od člana predsjedništva gospodina Denisa Bećirovića, da ćemo dobiti negdje oko 100.000, međutim, još nismo dobili tu odluku, evo, očekujemo i tu, znači, ti dodatni 100.000 u narednom periodu. Vijećnici su tokom sjednice iznijeli niz primjedbi na rad komisije i kriterija na osnovu kojih je napravljen izvještaj, te smatraju da procjena štete nije realno predstavljena u nekim domaćinstvima. U komisiji su bili, znači, stručni ljudi i ja vjerujem da je komisija uradila kvalitetno svoj posao. Sad je za ugla našeg vijećnika, znači, svi imaju određene i primjedbe, jel, pohvali i sugestije, ali ja mislim i smatram da je komisija uradila stručno svoj posao onako kako to i treba da bude. Stanje prirodne nesreće proglašeno je za područje 6 mjesnih zajednica na zapadnom dijelu općine Kalesija. Štetu su mogli prijaviti mještani ostalih mjesnih zajednica u roku od 8 dana nakon poplava. Sa sjednice je poručeno da u narednom periodu slijedi rad na kreiranju plana i preventivnih zaštitnih mjera u cilju sprečavanja nastanka štete od prirodnih nepogoda.